Kaže da ti... Niste čuli moj odgovor. Polemiziram s ljudima koji su entiteti. Dakle, neovisno od njegove osobne karakteristike, to na stranu, on ovdje ne predstavlja ništa osim Tepića. Kao što je bio i Ante Kotromanović, jedan potpuno drugi kalibar osobe 2015. godine. Sjetio se osobe, kada smo o tome razgovarali. Nije nikakav predlog da se politika Hrvara Kitarović onda dopustio medije. To su razlike između ljudi kojima država i ova zemlja nešto znače i ljudima koji su obični srci gese. Nemam prvi reći, inače, ludiš i širđe je liti za mislim zemlje čovjek, ću da sam on nekako trajan. To neko je priča cijelo vrijeme, niko ništa ne razvoji. Nije li se? Jer vam vam ovo cijelo priča zapravo taj način, problematičan, ali konkretno kandidat koji je real vam nije, jer vam on sporan u drugom smislu? Niste me slušali, ovako ne može. Da se Petar kandidat ovako ne može. Dakle, ovo je ucijena, iznuda. Ovako se ponašaju karteli, kabale. Tako nešto razgovarati sa pipničakom, kako je s predsjednikom Republike. Jer sam ti dao sve mogućnosti da se usuglasim. Odbio si to. I onda si čekao nekoliko mjeseci, zašto taj prijedlog, kogod bio, Petar Horvat, ove ili one, zašto nije došao u 9. mjesecu? Kad je mogao doći, nego je čekao drugi mjesec. Pa zato je taj čovjek, kad me već kućete za jezik, mojom odlukom imenovan u polazu. I odmah treba napustiti taj položaj da bi zadovoljio neke HDZ-ove ambicije. Kako se dalo to upast to je njegov stvar? Dakle, čovjeka sam imenovao na jedno od niza nepopunjenih mjesta u glavnom stožeru koja vape da ih se popuni, a ne mogu bez dogovora meni koji proviđa. Ne mogu. I sad bi to mjesto izbrazili. Pa taman da se radi o Svetom Petru. I to preko medija. Ali trebaš isto tako i to je poruka svim vojnicima, u onom časnom, onom simboličnom svjetskom riječi, da se ovakve stvari ne daju uvrst. Jer nakon toga kandidati više nisu. Zato nije znao ni način glavnog stožera, nego pretpostavljeni. Dobro. To se u vojsci zove insubordinacija.